Čuli ste i našu Mirnu koja je danas bila u velikoj kladuši, kako je situacija na terenu, no po informaciju više idemo do naše gošće Elvira Abdić-Jelenović, predsjednica kluba Laborističke stranke u općinskom vijeću Velika Kladuša i predsjednica LS-a BiH, naša je gošća. Gospođo Abdić-Jelenović, dobar dan, dobrodošli i hvala što govorite za N1. Dobar dan, hvala i vama i da vas samo ispravim, nije LS nego Laboristi BiH. Laboristi BiH, oprostite. Hajde da nam kažete zapravo kakva je situacija kada govorimo o migrantskoj krizi na području Velike Kladuše. Prije nekoliko mjeseci dali ste intervju za našu televiziju, tada ste kazali da je situacija poprilično alarmantna. Je li se situacija išta poboljšala? Pa što se tiče uvjeta migranata, nije. Mi smo u međuvremenu od zadnjeg onog intervjua s vama, bilo je nekoliko sastanaka sa predsjedavajućim općinskog vijeća, predstavnicima iz Ministarstva sigurnosti, čak je i ministar sigurnosti bio u jednoj od dvije posjete. Došli smo do tog da na toj lokaciji na kojoj su smješteni migranti se ništa nije poboljšalo, iako je u početku kad smo tražili tu lokaciju bilo najavljeno da bi trebali svi oni nešto uraditi. Čak je općinski načelnik želio da napravi tamo i kuhinju, da smjesti jedan kontejner i malo kvalitetnije te sanitarne čvorove, međutim oni su tvrdili da to oni mogu sve, da je to organizacija na nivou BiH i da će oni to odraditi. Evo, kao što vidimo, ništa se nije pomaklo. Kakva je situacija danas kada govorimo o broju migranata? Imate li podatke o tome koliko je trenutno boravi na području Velike Kladuše? Mislim da točan podatak o broju migranata nema nitko, pa čak ni Ministarstvo sigurnosti. Gledajući ovo i slušajući u medijima, te brojke su nelogične u odnosu na ono koliko izađe, koliko ih uđe. Ono što mi možemo vidjeti jeste da ih je vidno manje u gradu. Nije više onako kao što je bilo. To možemo tražiti u dva razloga. Jedan je vjerojatno što oni ipak prelaze preko granice i odlaze u Hrvatsku i preko Hrvatske u europske zemlje, a drugi je što ima dosta i objekata u koje su oni provalili. Policija to više ne može kontrolirati i vjerojatno će s vremenom to postati veliki problem. E sad, kada pitamo da bar one koji odlučuju trenutno i kada govorimo o migrantskoj krizi, većina političara bar ovdje u Sarajevu kaže da je riječ o humanitarnoj krizi, a ne o sigurnosnoj krizi. Po vama, kako biste vi okarakterizirali ovo što se događa? Pa svakako je to nije pohvalno reći kao što smo mi. Općinsko vijeće Velike Kladuše 19.6. jednoglasno donijelo odluku da ne želi migrantski centar na općini Velika Kladuša. Naravno, mi smo svjesni ako naša država nije spremna, očito da nije, ovo događanje u posljednjih nekoliko mjeseci su to pokazali, da smo mi spremni da ravnopravno sa svim drugim općinama u Bosni i Hercegovini podnesemo teret migrantske krize. Međutim, mi do danas nijedan službeni odgovor nismo dobili, tako da po to možemo zaključiti da je ta priča o humanosti, da političari vole o tome pričati, je li neko više ili manje human. Pa sad ispada, ako mi u Velikoj Kladuši nismo spremni da se nosimo s migrantskom krizom, ne samo da mi nismo spremni, nije ni jedna općina spremna, ni općina Bihać nije na to spremna. Mislite, ni općina Zazin. Unsko-sanskom da, da, jer najveći pritisak je kod nas, obzirom da smo mi ukazali na to da se kupuju migrantima karte u Sarajevu i da ih se prevozi organizirano na Unsko-sanski kanton, znači na Bihać i na Veliku Kladuš. Oni stižu autobusima, nije to nikakva tajna, to se već zna, mi smo na to upozoravali, ali očigledno da je to nečija namjera. Što želite reći, zapravo da se oni svjesno prebacuju na područje Unsko-sanskog kantona? Da, želim reći to da oni dok imaju novac... Od koga? Pa, ne znam, mislim, trebalo bi... Mi smo zatražili, da od i službe sigurnosti u Bosni i Hercegovini napravi istragu, jer očigledno je da novac dolazi izvana za prebacivanje migranata preko granice. Postoji i priča da je u Velikoj Kladuši 2.500 eura je prebacivanje jednog migranta preko granice. Činjenica je da ti ljudi imaju novac, da im neko šalje izvana novac, a da i neko taj novac prima u Bosni i Hercegovini. Znači, ne možemo se praviti kao da se to događa nekom drugom. Jasno, ali morate mi reći ko šalje, ko prima novac, ko im daje organizacije. Novac. Mi smo čak u toj prijavi i SIPI stavili sa interneta i iskopirali smo sve sa Facebook stranica organizacija koje su prije pozivale omladinu da idu u Siriju. Sad su se oni odjednom postali humani i sad hrane migrante i pomažu migrantima da dolaze na područje Unsko-sanskog kantona. Da, kada ste dali intervju za našu televiziju
prije nekoliko mjeseci, kazali ste da se zbog situacije s migrantima treba uvesti ratno stanje u Bosni i Hercegovini. Jeste li dalje pri tome stavu? Naravno, mene je napao prvo ministar sigurnosti Dragan Mektić, vrlo ružne stvari je rekao meni jer sam ja to rekla, a on nije poznavao ustav Bosne i Hercegovine pa je tvrdio da oni mogu sve. Evo, mi smo sad došli do tog da on javno govori i poziva vlasti da se uozbilje na općini Velika Kladuša, iako smo mi u općinsko vijeće jednoglasno donijeli takvu odluku. Znači, osnivač našeg vodovodnog poduzeća jeste općinsko vijeće. I vodovodno poduzeće ne može priključiti neke objekte koje pripadaju bilo kome na vodovodnu mrežu, bez, a ti objekti uopće i nisu te namjene. Da, to govorite, preko oproste, nas. Zato što je jučer, odnosno prije dva dana, ministar Mektić kazao da lokalna vlast u Velikoj Kladuši, kako on kaže, ne dozvoljava priključak na vodovodnu mrežu za taj objekat i on kaže da vlasti opstruiraju mogućnost smještaja migranata u zgradi Agrokomerca koju je federalna vlada ustupila ministarstvu. Ne, mi se samo držimo naših prava zakona o lokalnoj samoupravi, a to mi ne opstruiramo, nego ministarstvo sigurnosti općenito, ako mimo volje lokalne zajednice ide, onda on ruši ustavni poredak Bosne i Hercegovine, onda neka oni sami na to odgovore ili da se vratimo na početak, neka proglase ratno stanje i radi onda. A vi mislite da treba i dalje proglasiti ratno stanje? Pa zato što smo nespremni. Mi još uvijek nismo dobili plan zbrinjavanja migranata, ni stalno, ni privremeno. Jer ako po zakonu o azilu i o zakonu o strancima, točno je propisano što ko treba raditi. Ako to Bosna i Hercegovina nije u stanju da plati dodatno policajce koji bi se trebali angažirati na Unsko-sanskom kantonu, kako će platiti onda svu infrastrukturu koja je potrebna za držanje migranata, ali to mi ni ne znamo na koji je to vremenski period. Dobro, vi evo optužujete na neki način ministra sigurnosti, on optužuje vlast u Velikoj Kladuši, između ostalog rekao je i to da je problem u što u Velikoj Kladuši ne znate s kim zapravo možete da razgovarate, načelnik tu ne boravi već u Rijeci. Načelnik je vaš otac Fikret Abdić, gdje je on? Prvo želim ispraviti, ja ne optužujem ministra Mektića. Smatram da je zakazalo vijeće ministara, u tom na vrijeme nije reagiralo. Što se tiče općinskog vijeća Velike Kladuše, on je dobio tim za pregovore, znači općinski načelnik je imenovao svog savjetnika i općinsko vijeće je imenovalo zamjenika predsjedavajućeg i predsjedavajućeg da razgovaraju s ministarstvom. Oni ne žele razgovarati sa lokalnom samoupravom, to pokazuje ministar činjenica. Ko ne želi točno, ni ministarstvo sigurnosti. Zato što čak i Crveni križ koji oko migranata se brine dolazi iz Bihaća zaobilazeći Crveni križ općine Velika Kladuša. A to po njihovom statutu isto tako ne može ići na taj način. Prema tome, ovdje se nastoji izbjeći legalnu vlast u općini Velika Kladuša, zato jer neko iz privatnih razloga to ne želi prihvatiti, ali ja opet pozivam na naše ustavno pravo na izbor i naše ustavno pravo na odlučivanje što će se događati na našoj lokalnoj zajednici. Dobro, kažete, vaš otac je imenovao tim, međutim niste mi odgovorili gdje se on nalazi, je li u Rijeci ili u Velikoj Kladuši? Naravno u Velikoj Kladuši. Dakle, nema ova tvrdnja ministra sigurnosti, dakle... Taj čovjek je toliko stvari izjavio u javnosti da ne znam uopće ko više vjeruje njegove tvrdnje. Dakle, vaš otac se nalazi u Velikoj Kladuši. Da li on u bilo kom trenutku pokušao, odnosno kontaktirao direktno sa ministrom sigurnosti Bosne i Hercegovine? Da li ikada je došlo do toga da oni komuniciraju? Ne. Zašto? Ne vidim zašto bi. Pa valjda prvi čovjek kao što je načelnik, ali ne odlučuje. Bihaća komunicira i kada je dolazi ovdje na prosjede i kada je gostovao kod mene, kaže u nekoliko navrata smo se čuli, razgovarali. A zašto vaš otac daje posrednika, on ne želi izravno da komunicira sa ministrom sigurnosti? Ne da ne želi, nikoga nije ni zvao da komunicira. A zašto nije gospodin Abdić pozvao ministra Mektića i kaže ovdje je situacija katastrofalna? Trebamo uzeti svi da pročitamo zakoni i o strancima i o azilu, da vidimo što su čije ingerencije, što ko treba raditi, onda je sve jasno. Dobro, a šta evo stoji u zakonu? Što stoji? Upravo to, da oni to trebaju riješiti. Ma daj, samo pokušamo dakle, da objasnimo javnosti zašto vaš otac imenovao posrednike koji će razgovarati sa gospodinom Mektićem. Pa ja mislim da se cijelo vrijeme migrantska kriza na općini Velika Kladuša želi prevesti na to da u općini Velika Kladuša postoji neki problem. Mi smo ukazivali na to prvi, nastojali smo da se to na vrijeme riješi, nismo htjeli da uđemo u predizbornu kampanju sa tim problemom, a uporno se u to uvlači iz razloga što mi imamo što da prezentiramo u predizbornoj kampanji, a ne da pričamo o tome koje što i kako treba uraditi. Ono što smo mi radili
ili kao lokalna vlast i ono što je u našoj ingerenciji. Mi jesmo obavijestili i parlamentarce Evropske i predsjednicu Republike Hrvatske i Evropsku komisiju da zaštiti građane Evropske unije, jer poznato je da u Velikoj Kladuši živi puno ljudi koji imaju dvojna državljanstva. Mi smo tražili tu zaštitu, ako je ne možemo dobiti u Bosni i Hercegovini, ako se to tako olako shvata, onda ćemo vidjeti znači, kako to ide. Više računate na institucije susjedne zemlje, institucije Republike Hrvatske, nego na domaće institucije. Što znači što ne radi govori. Se o tome ali, da li računamo. Oprostite, ali znači zvali ste evropske parlamentarce, zvali ste Kolindu Grabar-Kitarović. Ne, nismo zvali, obratili smo im se na isti način kao što smo se obratili i svim institucijama u Bosni i Hercegovini. Od institucija u Bosni i Hercegovini nismo dobili nikakav odgovor. A od ovih iz Hrvatske? Pa što mislite? Pa ja vas pitam, jeste dobili odgovor? Razmišljajte, to mislim da se ne treba ticati. Pa moramo da znamo kakav ste odgovor dobili iz Republike Hrvatske. Pa javnost želi da zna kakav ste odgovor dobili. Naša pozicija u Velikoj Kladuši je vrlo nezgodna kad je to u pitanju, zato što se ovdje radi o jednom pritisku. Kad su iz Ministarstva sigurnosti došli u Veliku Kladušu, onda su rekli da će 10.000 migranata doći i izvršiti pritisak na granični prelaz Maljevac. Mi smo tada upozoravali da je to naš izlaz u svijet i da bi to proizvelo velike štete za općinu Velika Kladuša. Naravno, to je bilo normalno da iz Bosne i Hercegovine kažu kako se trebaju otvoriti granice, a svi znamo da Evropska unija po tom pitanju ima čvrst stav. Nezgodna je pozicija jedne lokalne zajednice da se nađe između tih neriješenih računa između Bosne i Hercegovine i Evropske unije. Dobro, evo niste mi baš konkretno odgovorili ono što ste dobili iz Hrvatske i ne znam zašto krijete taj odgovor, zašto ne želite reći što su vam odgovorili evropski parlamentarci, što su vam odgovorili dužnosnici iz Republike Hrvatske. Mislim da nije bitno. A jeste važno je, gospođo Avdić. Jeste važno je, samo ne znam zašto ne želite da kažete što su vam odgovorili, ali dobro, kakva je suradnja sa ostalim općinama u Unsko-sanskom kantonu po tom pitanju, dakle kada je riječ o migrantskoj krizi, imate li bar vi međusobno tu pa na Unsko-sanskom kantonu nije ni proglašeno stanje, ni elementarne nepogode i sigurnosti ili bilo čega drugog, da bi se trebao formirati kantonalni štab civilne zaštite, iako on djeluje, međutim mimo zakona. Ljudi su jednostavno sada malo zauzeti svi svojim mjestom na listama i prezentacijama onoga što su uradili ili nisu, ali je to trenutno tako i onda se pribjegava kratkoročnim rješenjima. Nažalost, idemo u zimu, vidjet ćemo kako će nas sve to dočekati, dolazimo na to da općine na to neće moći odgovoriti, sad smo čuli da je kao imigranata manje, pa vidjet ćemo. Moram vas još samo pitati, aktualna tema ovih dana i u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, djevojčica od 5 godina koja se navodno moguće nalazi na području Velike Kladuše. Imate li vi neke informacije o tome? Nemamo. Ono radi javnosti Bosne i Hercegovine je važno znati samo da nas sa Republikom Hrvatskom dijeli jedan potok koji možete preći, zato je ta granica toliko i pod udarom i zato se toliko čuva. Oni odlaze na sve moguće načine, pokušavaju prelaziti i te livade i šumice, to je šiblje, tako da nije, vjerojatno su se smjestili negdje u šumu, pa su iste šume, naravno, djeca hodaju i nije to tako, preduga je ta granica i preslaba da bi mogla biti tako čuvana i... Da, ali evo, sami ste kazali, stiže zima, stižu niske temperature, stiže snijeg i doista situacija će možda biti i teža u odnosu na ove prethodne mjesece, ali evo, vidjet ćemo što će se događati. Vama hvala što ste danas došli u naš studio, govorili za dan uživo. Dakle, gospođa Elvira Abdić-Jelenović, predsjednica kluba Laborističke stranke.